Pozdrav svima! Noć knjige 2020. smo trebali proslaviti u knjižnicama, no nekako smo se snašli pa ćemo se družiti ovako. Budući da nam je ovogodišnja tema Knjige mijenjaju svijet, odlučio sam vam pokazati koje su to knjige promijenile moj svijet, a samim time i svijet ljudi koji oko mene žive. Evo ih. Kon-Tiki, Thor Heyerdahl. Ova knjiga označava početak mog interesa za čitanje putopisa. Pročitao sam je u 7. ili 8. razredu osnovne škole i uživao u valovima i strujama Tihog oceana koje su splav Thora Heyerdahla nosile od Perua u Južnoj Americi do Francuske Polinezije. Nakon nje putovanja su mi se počela činiti bližima, mogućima i iako nisam poželio sam krenuti tim istim putem kojim je Heyerdahl plovio, počeo sam maštati o nekim svojim putovanjima, svojim morskim strujama i vjetrovima. Nisam uspio pronaći poveznicu imena Thor i Hrvoje. No njih su dvojica i onako povezana plovidbom u nepoznato, jedan Pacifikom, a drugi Savom i Dunavom do Crnog mora. Hrvoja sam slučajno upoznao na nekom interliberu tražići knjigu o glazbi, naletio sam na dunavski blues koji s glazbom i ima i nema veze, ali njegova je tema prvenstveno putovanje. Tog sam se vikenda prisjetio one, znate kako kažu, vrag mu ne da mira. Pa ko što Hrvoju i njegovom frendu Titu nešto nije dalo mira i navelo ih da se gumenjakom upute od Zagreba do Crnog mora, tak ni meni nije dalo da tu knjigu prestanem čitati. Pročitao sam je tog istog vikenda. Za vrijeme čitanja nestaju stvarno sve potrebe za pauzama, odmorima, radnja potpuno zaokuplja pažnju i u stranu gura eventualne gladi, žeđi, protezanja, šetnje. Čitanje ove knjige uistinu teče poput rijeke. Hrvoje i njegov prijatelj Tito putuju baš poput Huckleberrya Fina i njegovog Jima. Pokušao sam uz ove knjige o kojima ćemo pričati dodati i neke fotografije, neka vlastita iskustva, možda sa istog mjesta koje je upisano u knjizi ili koja su inspirirane, sa putovanja koja su inspirirana knjigama koje sam pročitao. Ja nisam sam plovio čamcem Savom i Dunavom, ali eto imam jednu od puno fotografija Beograda ovdje sa blizine Save i Dunava, odnosno sliku Save prije nego što ona postane Dunav. Ovuda je prošla i mala dvočlana posada žutog gumenog čamca s Tomus 4 motorom, ne biste vjerovali. Sljedeća knjiga je knjiga Željka Malnara i Borne Bebeka U potrazi za staklenim gradom. Ono što bih u 3 riječi rekao o toj knjizi je zabavno, napeto i poučno. Međutim, 3 riječi nisu dovoljne da se opiše ova knjiga, naravno. Tu je Borna Bebek koji je majstor za postizanje dogovora sa predstavnicima vlasti, što je jako dobro na putovanjima, a Željko Malnar beskrajno talentiran za komunikaciju s rođenicima, ljudožderima, poglavicama, vračevima i slično. Himalajsko iskustvo koje je prikazano u knjizi različito je od onih koje je imao Stipe Božić, ali divlje na neki svoj način koji podsjeća na kasnije opisana iskustva Mađijana. Putopisi kojima je Malnar zarazio mnoge mlade putnike i putopisce daleko su od današnjih većinom udobnih avantura. Njegov sirov šarm, ja mislim da će ostati dijelom sjećanja na tu skitnicu jedinstvenog čovjeka koji je svoje račune polagao isključivo sebi i nikom drugom. Ono što mi se čitanjem te knjige urezalo u sjećanje je dio o Kapadokiji. Tad sam poželio vidjeti Kapadokiju, doživjeti je i odlučio jednog dana tamo stvarno i otići. Pa se to i dogodilo u svibnju 2015. godine i imao sam osobno priliku vidjeti te stijene koje su nastale od vulkanskog pepela, tufa, koji se tamo taložio 30 milijuna godina da bi ga vjetrovi za to vrijeme i kiše oblikovale u ono što vidimo danas. Ljudi su dubili te stijene i nastanjivali se u njima iz
raznih razloga. Sad, što je onda mojih tih 30 godina od čitanja do putovanja u Kapadokiju prema onih 30 milijuna o koje je Malnar spomenuo tu unutra. Iskustva su lijepa, divna, neobična. Ovo je grad Derinkuju, podzemni grad povezan s podzemnim tunelima sa više od 20 drugih takvih sličnih gradova do prije 100 godina. Tamo su u kapadokijskim podzemnim gradovima i stanovali ljudi, živjeli, i tu mi se u jednoj od prostorija grada Derinkuju učinilo da me promatra neka mačka svojim zeleno sjajnim, onako fluorescentnim očima. Kad sam trepnuo, nestala je. Sad, je li to bila neka magija, je li to bilo moje priviđenje, duboko pod zemljom, ponestalo kisika, tko će znati. Preporučam da svakome da ode u Kapadokiju i da provjeri je li ta mačka još uvijek tamo. Kapadokija inače znači zemlja lijepih konja. Ja se tamo konja nisam nešto puno nagledao, mislim da sam vidio 2 ili 3, ovo je jedan od njih, taj je stvarno lijep. Međutim, kao što se konja nisam gledao, tako se vjenčanja jesam. Ne samo u Kapadokiji, nego i u Izmiru kasnije, u Tel Avivu ranije i općenito na putovanjima. Imam nekako sreću naletiti na različita vjenčanja i na različite običaje. Sa tog putovanja turskom sam pisao, 13 je priča objavljeno na portalu Fama News, napisane su sve osim zadnje na jednom malom mobitelu, nekom starom smartfonu s malim zaslonom na kojem kad sam završavao rečenicu više nisam vidio riječi s početka rečenice, pa su dobri ljudi s Fama Newsa sa portala nakon što sam im poslao tekst obradili to i objavljivali svakog ili skoro svakog dana kako sam ja slao. Oni su bili dobri, a dobri su bili i susreti s ljudima tamo. Evo, ovo je Vikas Verma, kojeg sam upoznao tamo, liječnik iz Houstona u Teksasu, koji uzbrdo hoda, ne biste vjerovali, na traške. Kad sam ga pitao zašto hoda na traške, rekao da mu je tako lakše. Ja sam probao malo, međutim meni nije bilo lakše. Ja volim gledati unaprijed, volim gledati kud idem i samo se povremeno osvrnuti za sobom, za onim što je bilo. No, da se vratimo knjizi, čak ni mnoštvo tiskarskih pogrešaka u ovoj knjizi ne može umanjiti njezinu vrijednost ili zanimljivost. Preporučujem je svima koje je Željko Malnar zaintrigirao bilo kojom od svojih životnih uloga, pozitivno ili negativno, jer Malnar nije samo Nightmare Stage, iako će ga možda i većina pamtiti po tome. On je bio posebna pojava u putopisnom svijetu i ostaće nam u sjećanju kao drugačiji od svih koji su ikad putovali ili po nešto i pisali o svojim putovanjima. Imamo još jednu knjigu o putovanjima, knjiga Peta strana svijeta Jasena Boke. Jasen Boko je podijelio svijet na jug, srce, sjever i istok. Tak su naime u knjizi Peta strana svijeta odvojena poglavlja u kojima su skupljeni dojmovi s njegovih putovanja krajem 90. godina i početka novog milenija. Tekstovi su to koji su objavljivani u Slobodnoj Dalmaciji, pa su i u ovoj knjizi zadržali evo ovako svoju novinsku formu u stupcima. Poveznice s nama poznatim situacijama približavaju nam daleke krajeve, ljude, događaje, na dohvat ruke. Boko to izuzetno dobro radi. Povijest i zemljopis, kultura, sociologija, putopis isprepliču se u dobrim i lako čitljivim pričama o mjestima na koje nas srce vuče. Mali savjeti koji zlata vrijede uz oslikavanje mentaliteta i običaja kroz glazbu, ples, hranu, čine knjigu od 250 stranica stvarno prekratkom. Bez pretjeranog cifranja, Jasen Boko ide u srž države, grada, naroda, stanovnika i prenosi nam to sasvim jednostavno kao u razgovoru na popodnevnoj kavi na kojoj smo sjeli, pa sad razgovaramo o putovanjima. Čitajući ove priče, čovjek stvarno dobije volju obići mnoga opisana mjesta i utopiti se u njihovoj ljepoti, osjetiti zemlje i ljude koji svoje siromaštvo kompenziraju velikim srcem. Jedina moja fotografija
s mjesta opisanih u ovoj knjizi je ova iz Sofije ostala mjesta s putovanja koja je Jasen opisao u ovoj, ali i u svojim divnim kasnije napisanim knjigama me tek čekaju, a vjerujem da i vas. Još putujemo. Himalaja u 77 priča Roberta Pauletića. Vjerujte mi, čitao sam je i pucao od smijeha, dozivao ukućane, čitao im na glas dijelove knjige koji su me razveselili i sad je povremeno uzmem pa pročitam neko poglavlje, nekad neko zabavno, nekad poučno, a nekad se vratim pričama na žutim stranicama, poznatim svima koji su čitali Pauletićevu Himalaju, Nepal ili Brazil. Himalaja je priča o putovanju do baznog logora na 5360 metara nadmorske visine koji služi za uspon na Mont Everest. Pauletić je putovao u društvu Stipe Božića i Vikija Grošelja, himalajskih veterana koji su se prvi put popeli gore 1979. godine. Stipi Božiću, koji je inače vrlo skroman u opisima svojih svjetski priznatih podviga, dobro je došao po meni lirski raspoloženi Pauletić, prenijevši te priče i iskustva nama koji o 2 tjedna sa Stipom na Himalaji možemo samo sanjati. Dobra mješavina korisnih informacija o boravku u planinama i Božićevih priča iz prve ruke o Edmundu Hilariju i ostalim majstorima visina začinjena je karakterističnim Pauletićevim humorom, dalmatinskim dijalektom, što sve mu daje neku novu dimenziju zabavnog učenja. Doživljaji i iskustva s tog putovanja zajedno s veselim i tužnim sudbinama alpinista jednostavno se urežu u sjećanje i tamo ostaju dugo i duboko dovoljno da zavolite planine, penjali se ili o njima maštali u toplim sobama. Ova fotografija, njome vas pozdravljam sa Zagrosa, planinskog lanca koji dijeli Iran od Iraka, gdje sam imao priliku, sreću i užitak boraviti prošle godine. Možda nije putnička, ali ima veze s putovanjima. Khaled Hosseini, Gonič zmajeva, je divna knjiga koja kroz djetinjstvo dvojice dječaka priča priču o odanosti i izdaji, o laži koja je trebala sačuvati čast, o Afganistanu u predratno vrijeme i u današnje doba razorenog društva, o odlasku i o zaboravu. Roman je toliko dobro napisan da je teško povjerovati da se radi samo o priči i o mašti. To mora biti spoj proživljenih iskustava i pišćeve umješnosti. Priča je istovremeno i prelijepa i preteška. Kad sve ide u dobrom smjeru, lako se opustiti i uživati, no ubrzo nakon toga stigne neka nevolja, obrat ili tragedija. Emocije koje pisac izvlači iz čitatelja na kraju snažne su i izvanredno zaokružuju sve boli, strahove, sumnje, radosti doživljene čitanjem knjige. Evo, vidim da je neka ta knjiga koštala nepravednih 19 kuna 90 lipa. Ako je još uvijek ima u nekoj od knjižara, kupite je i vratite joj se ponekad. Zaboraviti je sigurno nećete. Ima je vjerojatno i u knjižnicama, pa navalite na svoj dio Afganistana, na svoju priču koju nikad nećete zaboraviti. Ja sam ovdje sad stavio samo jednu sličicu, jedan video dječje igre snimljen ove godine u Jordanu, u Amanu, glavnom gradu Jordana. Dječja igra je gotovo jednaka u svakom dijelu svijeta. Mi odrasli smo ti koji smišljamo razlike, pa hajmo se vratiti na onu dječju logiku i držati se onoga što nam je slično, a ne onoga što nam je različito. Kad smo već na istoku ili Bliskom istoku, idemo do Irana. Život u Iranu ranih 70. godina prošlog stoljeća uhvaćen je u slikama odrastanja, prijateljstva, ljubavi, buntovništva jedne mladosti koja se mogla dogoditi i bilo gdje drugdje u svijetu. Istovremeno s grubim i teškim situacijama pisac nas časti divnim romantičnim scenama zaljubljivanja i nježno opisanim intimnim trenucima svojih veselih, tužnih likova. Zabranjena ljubav prema djevojci obećanoj drugome ovdje nije
nipošto jeftin trik na koji bismo trebali pustiti suzu, već dio još uvijek prisutne zbilje i ta zbilja je odlično prenesena u knjigu Krovovi Teherana. Dozvolite ovoj knjizi da vam pokloni jednu od najljepših priča koje ste ikad pročitali. Meni je ta knjiga uz malo prije spomenutog Goniča Zmajeva bila svojevrstan ulaz u kulturu koju ću ubrzo sam početi otkrivati, a sad već mogu reći da ponešto o njoj i znam. Ovo nisu Krovovi Teherana, Teheran sam nekako namjerno izbjegao tijekom mog prvog boravka u Iranu, dao sam više vremena nekim drugim mjestima kao što su Esfahan ili planine Zagrosa u kojima na granici s Irakom žive Kurdi. Ovo su krovovi Amana, 4 milijunskog glavnog grada Jordana, koji bi lako mogli odglumiti krovove bilo kojeg velikog bliskoistočnog grada. Vjerujem da i na njima ima različitih priča i različitih ljudi koji svoje priče pričaju na njima. Kad na naslovnici knjige prepoznate jedno od najljepših mjesta koje ste imali priliku doživjeti, čitanje je neizbježno. Iako Dodir Orijenta Jurija Bubala nije samo o Wadi Ramu, samo o toj pustinji, ona ide stvarno tom duljinom ili širinom, kako je god zvali, Orijenta do dalekog istoka. Kad shvatite da autor osim dovoljno hrabrosti da se otisne na put ima i kvalitetno onako povijesno, zemljopisno, civilizacijsku podlogu, čitateljsko veselje je neizmjerno. Juraj Bubalo je jedan od naših malobrojnih old school putopisaca koji u svojoj putopisnoj zbirci Dodir Orijenta doživljeno prezentira na zanimljiv način, baš potičući čitatelja da posjeti ta mjesta i doda svojim predodžbama neku novu dimenziju putovanja. Njegovi autorski alati nisu opisi uz atraktivne fotografije, kao što bi to možda ja radio, već poniranje u povijest, klasičnu filozofiju ili vlastitu svijest. Putopis bez fotografija, pogledajte ga, u stvari ima povremeno, ja mislim da ima možda manje od 10 fotografija u ovoj cijeloj knjizi. Taj putopis stvara toliko jasnih slika, rijedak je i poseban kao i zemlje i iskustva opisane u njemu. Zato ću se ovdje pohvaliti jednom od mojih fotografija iz Wadi Rama, pustinje, čija je slika Bubalu poslužila za naslovnicu. Ovo je moja nedavno snimljena fotografija, iako ih iz Wadi Rama imam stvarno puno, jer tamo kud god se čovjek okrene ima što slikati, ima što gledati i u čemu uživati. Uz ovu su pustinju vezana i neka moja iskustva i dragi ljudi kojima se imam priliku vraćati. Kad sam prije 6 godina imao sreću u društvu Beduina tjedan dana hodati pustinjom, stekao sam brata. Abdullah i ja smo se tad povratili, a ovo je svježa ovogodišnja fotografija nas dvojice 6 godina kasnije i ispo barem 6 kilograma više ili viška. Kad bih u 3 riječi trebao opisati ovu knjigu, rekao bih sirovo, punokrvno i odlično. Povezivanje nepovezivog specijalnosti je Hasana Blasima, autora knjige Irački Krist, kao i izazivanje dojma besmisla svojstvenog ratu i ubijanju. Slavljenje života kroz priče o smrti djeluje pomalo nemoguće ili nerealno, no autor svoje likove i sebe kao pripovjedača stavlja u toliko opipljive situacije da je nemoguće ostati netaknut njima. Neobično je kako Blasim nalazi svoje mjesto u svakoj priči, ali bez zauzimanja strana. On pripovijeda o okrutnim sudbinama, ne sudeći o dobru i zlu. Unutra je, u priči je, ali ne zauzima stranu. Ulazi u priču, a uspijeva istovremeno ostati distanciran u odnosu na tragediju ili bilo kakav teško probavljiv događaj u njoj. Laži, prijevare, nepoštenje, naravno ne biraju ni čovjeka, ni mjesto, ni vrijeme. Zato autor bira ogoljeni prikaz života bez imalo uljepšavanja, često balansirajući na rubu razuma, vješto pronalazeći nešto novo čime će šokirati čitatelja. Naoko usputnim detaljima on gradi veliku sliku života i svijeta kakav srećom ne moramo svi iskusiti na vlastitoj koži. Nemam fotografije iz Iraka, no mislim da su ove fotografije Bejruta snimljene na liniji razdvajanja istočnog i zapadnog dijela grada vrlo prikladne i da odgovaraju
ugođaju ovih Blasimovih priča. Najnormalnije na svijetu je da se u razgovor pjesnika i urednika na klupi u parku kao stranac umiješa vrag osobno. Mihail Bulgakov je proljeće u Moskvi pretvorio u pakao i s time združio ljubavnu priču, ljudske slabosti, vražja posla, obilje mašte. Ako vam to nije dovoljno, uzmite onda i priču o Jeruzalemu od prije 2000 godina i sjetite se drugih priča koje ste o tome do sad čitali. Johann Strauss ravna orkestrom na Sotoninom balu punog mjeseca koji posjećuju Kaligula i Mesalina, likovi u romanu koji i nemaju veze s glazbom zovu se Berlioz i Stravinski, cijela zbrka raznolikih osoba defilira kroz roman, no na kraju sve sjeda na svoje mjesto, uključujući i neku vrstu pravice i ravnoteže. Kakve na kraju veze imaju majstor, Margarita, Poncije, Pilat i Isus jedni s drugima, otkrićete sami čitajući knjigu koja se jednostavno ne da iz ruke dok ne bude pročitana. Dobra referenca za one koji knjigu još nisu čitali, a štovatelji su likova i dijela para Jagger Richards, jeste da je Mick Jagger nakon čitanja ove knjige napisao legendarnu pjesmu Sympathy for the Devil. Pročitajte Majstora i Margaritu pa poslušajte tu pjesmu još jednom i ponovo se naježite. Kad smo već kod Rusije, jeste li čuli za Daniela Harmsa? Njegov život je bio veselje i patnja, ili obrnuto. Ni onima koji su živjeli s njim nije bilo ništa drugačije. Za tim neobičnim čovjekom su ostala nesvakidašnja djela, brojni štovatelji njegovog rada i još brojniji oni koji ne razumiju što je on to pisao ili za njega jednostavno nikad nisu ni čuli. Taj simpatični osobenjak mrzio je djecu koja su obožavala njegove priče, a snagu za pisanje crpio je iz vlastite patnje, neimaštine i gladi. Postoji više izdanja Harmsovih slučajeva, postoji i prijevod na hrvatski jezik, no nekako je, barem za moj ukus, sterilan i ne odgovara mi duhu Harmsovih dijela. Najprije sam pronašao knjigu s prethodnog slajda, a nedavno na Beogradskom sajmu knjiga i obnovljeno izdanje legendarne knjige iz još legendarnije biblioteke Reći misao. To je to. Svojim je kratkim formama i majstorstvom apsurda Harms mnoge razveselio i nadahnuo, a one druge, mislim da ga nije ni bilo briga što oni drugi žive, što oni drugi misle, pa je tako i pisao. Iako stvarno preporučujem da ponekad uzmete neke njegove priče, neke njegove slučajeve, da vidite način na koji se jedna kompleksna priča može napisati u nekoliko rečenica. Još uvijek smo u Rusiji, međutim polako pješice krećemo iz Rusije od Petrograda do Pariza. Boris Veličan, meni je svaki dan nedjelja. 4 milijuna koraka od Petrograda do Pariza vjerojatno je dovoljno da se čovjek sam sa sobom dogovorio oko, evo ovdje, citirane teze. Prije nego što sam kreneš na put, zapitaj se jesi li sam sebi ugodno društvo. Dnevnik putovanja Borisa Veličana pomaže nama koji se na takav put još nismo otisnuli da pokušamo pronaći svoj vlastiti odgovor. Orijentacija na komunikaciju s ljudima na putu mora dati dobar rezultat putovanja samom putniku, ali i čitatelju kojeg osim Borisovih žuljeva, stvarno Boris nisi trebalo žuljeve slikati, zanimaju vrlo dobro interpretirane dogodovštine, opasnosti, vesele, ali i potresne priče o sudbinama ljudi s kojima se putem susreo. Mazohističko tjeranje samog sebe k ostvarenju postavljenog cilja, bez obzira na bolove i ostale signale kojima se tijelo bori protiv ponekad nerazumne volje svog vlasnika, dovodi ga do željene točke kojom je naumio završiti to putovanje. Namjerno kažem željene točke, a ne cilja. Cilj je putovanje i pobjeda nad slabim ili taštim sobom. Cilj je dostizanje oaze koja uz unutarnje borbe i čupanje svijeta i sebe otkriva biće putnika i ljude koji su mu poslani da ih susretne na putu. Bravo, Boris. Nekako smo se vratili na put, na putovanja.
Pa imamo tu jednu odličnu knjigu koja se zove Pravi se da ovo nisi vidio, Hrvoja Šalkovića. Kad sam je prvi put čitao, jako mi se dopalo, no tek sam je nakon drugog čitanja shvatio, a nekako sam siguran da ću kad je budem treći put čitao pronaći još nešto novo u njoj. Slagali se sa mnom ili ne, ovo je najbolja knjiga koju je Hrvoje Šalković ikad napisao. To je roman Ceste koji je dovoljno poticajan da probudi želju za putovanjem. Spakirali se za njega ili krenuli tek tako, bez plana. Australija, Tajland, Turska, Srbija, Hrvatska, Španjolska, Engleska, Amerika, Dylan, Bukovski, koji simpatično šeću knjigom, dobri stari Stonesi koji se, kao što sam malo prije rekao, pojavljuju tek u trenucima kad vrag preuzima stvar u svoje ruke. Čudo je što je sve Šalković stavio u tu knjigu i stavio tog Charlija koji tjera na putovanja, taj unutarnji glas koji čuči u svakom od nas. Nisam ni znao da će se ovo rimovati. U ljudima koji imaju snove, a snovi su, kako Šalković kaže, ozbiljna stvar, s njima se ne pregovara. Lijepo je u knjizi koju čitaš prepoznati neka mjesta koja si sam doživio. Meni, zaljubljeniku u London, odlično je bilo spojiti mjesto spominjano u knjizi i osobno doživljena mjesta. London je glavni grad svijeta u koji bih putovao svakog tjedna kad bi to bilo moguće. Ljubav s Londonom meni se dogodila na prvi pogled i kao i sve ljubavi iracionalna je i lijepa dok traje. Moja traje već dulje od 20 godina i svakim se novim posjetom tom gradu potvrđuje i pojačava. Zato literatura u kojoj je London jedan od glumaca kod mene bolje prolazi, intenzivnije doživljavam sve te priče i sva ta mjesta. Pa onda ostajemo u Londonu i u sljedećoj knjizi i u sljedećoj priči. Knjiga se zove Besnilo, autor je Borislav Pekić. To je nešto manje, puno manje, idilična priča iz Londona, a možda nikad aktualnija od njenog nastanka do danas je ona koju Bora Pekić priča u tom svom besnilu. Naizgled nepovezani životi nalaze se na istom mjestu, na londonskom aerodromu Heathrow, u isto vrijeme i započinju dijeliti jednaku sudbinu, jer virus bjesnoće jednako se dobro snalazi i u političarima, redovnicama, policajcima, teroristima, špijunima ili doktorima, svima putnicima koji su se u tom trenutku zatekli na aerodromu. Iz ove naše sadašnje perspektive vidim da virus ne mora nužno prenositi bjesnoću da bi se ljudi koje Pekić dovodi u svom romanu do granica razuma pa i dalje ponašali bijesno. Mnoštvo je osobnih priča ovdje ispričano kroz crtice iz različitih života, kroz ljubavi, strahove, karijere, puno malih sreća i jedna velika nesreća. Balansiranje između opisa, dijaloga, smirivanja, dizanja tenzija majstorski je izvedeno i ti maštoviti obrati kojih je knjiga puna nikog neće ostaviti ravnodušnim. Više se ništa ne čini onakvim kako je do malo prije izgledalo i sve je okrenuto na glavačke. Je li vam to poznato? Situacije u kojima vrijedi samo neka čudna i obrnuta logika postaju uobičajene, no Pekić ne prestaje doljevati ulje na vatru i iznova svakom novom stranicom šokirati svojom maštovitošću. Ovoliko smrti na jednom mjestu thriller pretvara u horor. Dijelove romana mogli bismo pripisati čak i Tarantinu, iako je Pekić svoje djelo objavio 1981. dakle 10 godina prije Tarantinove svjetske slave. Pa da ne pokvarim užitak čitanja onima koje sam zainteresirao za taj roman, završit ću još jednim citatom iz knjige. Pogledajte malo pažljivije svijet oko sebe. Zar vam se čini da ga neko čuva? Ne znam je li Boris Johnson, kad je pisao ovu knjigu, komediju zabluda, smještenu u sam centar Londona, maštao o premijerskom mjestu, no eto nam priče nastale ranije, a sad, kao i u slučaju Pekićeve knjige, zanimljivije no ikad. Knjigu sam kupio s rasprodaje neke knjižnice u Škotskoj za par funti, poslali su mi je lijepo zapakiranu i dobro uščuvanu, bila je samo 16 puta posuđena u toj knjižnici. Volim kad prva rečenica u knjizi napravi svoje i povuče me u dalje čitanje, a evo je tu na slajdu kao citat, pa možete i sami zaustaviti, pročitati i onda idemo dalje.
Johnson je u priču udrobio i političare, i teroriste, i slučajne sudionike pokušaja velikog napada na parlament, a svakako je u priču donio i puno dobrog humora, napetosti i hrpu scena zanimljivih štovateljima britanskog humora ili bar zaljubljenicima u Londonu. Neću otkrivati sadržaj, knjiga je možda dostupna i u e-formatu, ko zna, no ja još uvijek preferiram papir, tvrdi uvez i onaj miris knjige koje knjige imaju. Pa što ako treba pričekati tjedan dana da knjiga stigne poštom na kućni prag, da se naći na servisima za naručivanje rabljenih knjiga i stiže vam doma. Jeste li ikad čuli za Matu Svjetskog? Nije ni Stipe Božić, iako su rođeni u istom kraju, sve dok mu prijatelj Zvone Pervan nije ispričao priču o čovjeku rođenom kraj Vrgorca, prvom našem pravom svjetskom globtroteru. Putovao je pješice, biciklom, konjem, jedrilicom koju je sam izgradio, proputovao je Južnu i Sjevernu Ameriku, sjever Afrike, dio Europe, Indiju, sve do Indonezije i Kine. I sve to sa svojim psom kojem je dao ime Globus. Zapisujući, fotografirajući i noseći sa sobom bilježnicu u koju su mu svoje posvete upisivali ljudi koje je sretao na svojim putovanjima. A Stipe je sve to skupio, digitalizirao i pomogao Matinim zapisima da ugledaju svjetlo dana u ovoj knjizi. Tako sam i ja odlučio da bilježnica koju su mi u Ankari poklonili moji turski prijatelji dobije svrhu nalik na Matinu. U nju se upisuju ljudi koje na putu srećem, ljudi koji mi na tom putu nešto znače, dragi putnici koje volim i čiji rad i život cijenim. Posveta Stipe Božića je na prvoj stranici. Prošle me godine bilježnica spasila komplikacija i čekanja na kontrolnoj točki u iranskom Kurdistanu, kad sam policajcu koji je nadzirao vađenje svih stvari iz mog ruksaka dok su me ljudi u minibusu kojim sam se vozio čekali strpljivo, dok sam tom policajcu pokazivao svježe upisane posvete ljudi koje sam sreo u Kurdistanu, pretres je odmah završio kad je vidio što sam radio, koga sam sreo i mogao sam se mirno vratiti u minibus koji me čekao. Baš kao što se često događalo i Mati na njegovim putovanjima, jer tad, prije gotovo 100 godina, bilo je neobično da na takav način putuješ, a nisi trgovac, nisi špijun, nisi ratnik, nisi vojskovođa. Dakle, putovati iz čistog zadovoljstva, izazova upoznavanja svijeta, tad je još možda bilo nešto manje popularno, a ovakva bilježnica koju je Mate Svjetski nosio sa sobom pomogla mu je više od bilo kakve putovnice. Možda i vas neka knjiga nadahne na putovanje, poput one o putovanju oko svijeta u 80 dana. Svijet je velik, zanimljiv i čeka na nas. Kao i knjige koje nisu stale u ovaj uži izbor, a bar su jednako toliko dobre. Kao putopisna poezija Maje Klarić, kao Sve piše u novinama Krešimira Mišaka, kao vrhunski primjer jednog dana opisanog stalog u cijelu knjigu Aleksandra Solženjicina, kao divna knjiga Muška krv Ljiljane Matković, kao Peglica u prosincu, zbirka priča Marka Gregora koja nas je spojila i pokrenula jedno meni krasno prijateljstvo. Kao Peščani sat, knjiga izuzetne beogradske autorice Tamare Kučan, kao K2 Stipe Božića, kao Noćas sam je vidio Drage Jančara, kao Ja sam s bendom, Grupi djevojke, kao autobiografija Erika Kleptona ili kao Črna mati zemla izvanrednog Kristijana Novaka. Mogu samo reći da mi ostaje nada da će i neka od mojih knjiga možda nekome promijeniti život na bolje, pratiti ga na putu odrastanja, na putu postajanja boljim čovjekom. Ja bih to stvarno volio. Ostajte mi zdravi, veseli, čitajte i putujte. Imate li pitanja, prijedloga,
želja i pozdrava, pišite, javite se, pratite Bookmark, pratite moj YouTube kanal. Bog svima do sljedeće prilike, uživajte u knjigama.